Drago mi je što danas zajedno možemo obilježiti Dan Hrvatske obrtničke komore. Činimo to, podsjetit ću, 28 godina nakon održavanja vaše obnoviteljske skupštine 1. srpnja 1994. U tom periodu prošli smo zajedno niz izazova i ponovno u ovoj godini se jedan od njih nalazi pred nama – inflacija. Ona predstavlja jedan od tri izazova s kojima se suočavate, te uz nedostatak radne snage i strukovnog obrazovanja zatvara takozvano sveto trojstvo problema obrtnika u Hrvatskoj. I ne samo u Hrvatskoj. Desetljećima promatram obrtništvo u Hrvatskoj, sad već i ja mogu govoriti o desetljećima, kako se nosi s promjenama i kako pokušava s manje ili više uspjeha pronaći tržišnu nišu za sebe i potvrditi pozitivnu ulogu koju svakako ima u našem društvu. Davno su ona vremena kada je biti obrtnik značilo imati puno novaca i biti u stvari objekt zavisti, one pozitivne, kakve li kreativne zavisni, zavisti svoje okoline i svojih susjeda. Uloga Hrvatske obrtničke komore je u tom procesu neizostavna jer predstavlja primjer kako bi interesne skupine u Hrvatskoj trebali funkcionirati. Stvar je načelno jednostavna. Prvo, rad na obrazovanju i licenciranju članstva. Drugo, aktivno sudjelovanje u zakonskim inicijativama i regulaciji djelatnosti. Treće, kontinuirano upozoravanje na izazove s kojima se obrtništvo suočava. I četvrto, konstantno aktivno predlaganje rješenja. Odgovor na pitanje zašto to nije slučaj s drugim interesnim skupinama u hrvatskoj ekonomiji, slutimo. Ta politička premreženost na koju ciljam, jedan je od ključnih razloga naših slabijih ekonomskih rezultata u zadnjih 30 godina. Promjene predstavljaju ključni pojam koji opisuje naših zadnjih 30 godina. Neke od promjena nisu bile planirane, neke nisu bile željene, neke su bile slučajne. Rezultat globalnih ekonomskih kretanja i okolnosti koje su nama bile nesklone, na primjer kamate na međunarodnim tržištima kapitala nakon velike recesije 2008. godine, ali najveći dio promjena rezultat je naših odluka i domaćih javnih i ekonomskih politika. Njih očekujemo i sada. Pozivam one koji će ih donositi da izbjegnu refleksivni intervencionizam, pasivni, reaktivni način vođenja politike i poslova, i uzmu u obzir energetsku tranziciju. Govorim o politikama cijena naftnih derivata u Hrvatskoj. Ciljem na energetsku tranziciju i cijene električne energije kao energenta koji je obrtništvu, ali i kompletnoj poslovnoj zajednici, puno važnije. Riječ je o energentu koji je budućnost energetske tranzicije. Naftni derivati, bez obzira na trenutak u kojem živimo, to nisu. U trenutnim okolnostima obrtnici te mali i srednji poduzetnici izloženi su najvećem riziku. Očekivati od vas da samostalno podnesete poskupljenje energenata te predstojeću energetsku i tehnološku digitalnu tranziciju nije ni pošteno, niti ono što rade druge države u EU koje, kako bismo to trebali raditi i mi, vodite kako računa o svojim interesima do razine sebičnosti. Dok je energetska i digitalna tranzicija preduvjet opstanka obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva u konkurentskom okruženju, aktivna uloga države u tom procesu je njezina dužnost, sveta obaveza, misija, poslanje. U tom procesu strategija kašljenja ne može biti optimalan izbor kao što je to bio u proteklom razdoblju. To proteklo razdoblje definiram šire od mandata ove vlade, zadnjih 20 godina. U Hrvatskoj ekonomski rast i rast zaposlenosti nezamisliv bez obrtnika, malih i srednjih poduzetnika, zajedno s njima. U zadnjih 10 godina poslovna demografija obrtništva potvrđuje otpornost na izazove s kojim ste se suočavali, te je broj aktivnih obrtnika i obrta viši u odnosu na 2012.